quanto di leggero spero, però l'ho detto che si può fare Vlade Medvedu i svim kolegicama i kolegama ovdje u stožeru. Danas smo dobili izvješće o svim aktivnostima koje se poduzimaju i ministrica Tramišak, i ministar Horvat i ja, kao i susret koji smo imali sa županom Celjakom prije toga u Sisku. O dinamici i aktivnostima koje se odnose na sanaciju posljedica od potresa. Stožer, kao što znate, zasjeda praktički na tjednoj bazi ovdje. I s te strane očekujemo izvješće ovoga idućeg tjedna kako bismo mogli korigirati sve one detalje koje eventualno usporavaju proces obnove i ubrzali dinamiku. To su očekivanja naših sugrađana ovdje, to je u konačnici i obveza nas kao države i vlade. Ne, to nije točno. Dakle, vi da biste dali punu informaciju, treba se prisjetiti da je to bio zakon koji je donesen praktički konsenzusom Hrvatskog sabora. Sve stranke su davale amandmane, vlada, ja sam to rekao tada, ako se sjećate, odmah na prvoj sjednici naše druge vlade, mi za to je bio 1.8. ili ovako prilike nešto, mogu se točno sjetiti, izašla sa tim zakonom, zakon je usvojen odmah na početku zasjedanja sabora prošle godine i u tom trenutku u zakonskom okviru, dok se stvar nije počela primjenjivati u praksi, nije niko imao primjedbi na sadržaj zakona. Kako odati dalje vašu potporu? Je li neko to dovoljno pitanje? Vi ne. A ne znam ko je ovo pitanje. To isto pravo kao je tema. Gospodin Bođanić je sve prebacio na ministarstvo. Rekao je da ministarstvo usluga. Neko radi svoj posao.